Lijep pozdrav svima. Na želim da vam kroz par primjera, odnosno par savjeta ili načina, pomognem kako da prepoznate da li neki profil na Facebooku lažan i da li stoji za ti neki profila neke druge osobe, ne one kako su navedene imenom i prijezmenom. Ovdje imamo za primjer jednu Amela Mešić, što je prvi, rekao bi, način da otkrijete da li neki profil lažan. Znači, prvo što možemo vidjeti ovdje da ima previši broj prijatelja, odnosno ima 4978. Da biste imali toliko prijatelja, postoji tri načina. Prvi je način da ste jako popularni, drugi način je da ste toliko lijepi da vas svi dodaju, i treći način da ste opsjednuti time da imate mnogo prijatelja pa dodajete sva redom i ljude koje ne poznajete. U sve tri ta slučaja, osim možda u zadnjem, je da ako ste i lijepi, ako ste i popularni, vaš profil će biti otvoren za ljude koji vas nemaju u prijateljima i automatski će taj profil imati više od jedne slike. Što ovdje možemo vidjeti da je samo jedna slika na profilu i da ima od toliko prijatelja samo 208 lajkova. Kada otvorimo komentare te, vidjet ćemo da su u komentarima uvijek obično muška populacija, ako je taj ženski profil, i to su većinom ljudi koji samo spamuju ovako neke stikere, neke komentare, ali vidimo da nema nigdje odgovora. Drugi način unutar toga je da u slikci, odnosno u komentarima, mora biti neko njihov prijatelj, neki poznanik, neki rođak koji će im komentarsati sliku, jer jednostavno to je tako, to je prirodno. Što ovdje ne vidimo, znači ne vidimo nijednu osobu da je njoj napisao nešto jako se lijepa, moja ljepoca, drugarca, rodica, nije bitno. Znači vidimo samo tu mušku populaciju i vidimo da nijedan taj komentar nije odgovoren. To je također još jedan razlog ili primjer da je profil lažan. Treća stvar po kojoj možemo prepoznati da li je neki profil lažan je da odemo na informacije. Šta ovdje vidimo? Ovdje vidimo da je rođenje 1998. A po slici vidimo da ova osoba ima od 30 do 40 godina, što je apsolutno nemoguće i što je apsurdno. Također još jedna stvar, ako vidimo Amela Mešić, možemo ustanoviti po imenu i prijezmenu da je to jedno klasično ime i prijezme iz Bosne i Hercegovine i da je vrlo mala šansa da se takva neka osoba nalazi u Beogradu, odnosno u Srbiji. Idemo na drugi primjer. Drugi primjer je također još jedna ovdje, ima neka Hasanović, nije ni bitno, ali šta ovdje također možemo isto primijetiti. Vidimo da nema nikakvih objava, da je profil odnedavno, u mojoj nekoj procjeni, i da ovdje je navedeno neki emrah koji je označen sa njima. Što bi meni bilo ok da su na primjer ti 15 drugih osoba koje su ovdje označene, sve neke prijateljice, komentarisale bilo šta drugo, ili kada odijemo na lajkove da nađemo neke od tih koje su ovdje označene, što ne možemo naći. Također, većina tih lažnih profila će uvijek imati ovako neke slike, neki opasni cura, neki nabrijani, lijepi, šta ja znam, godni, jer jednostavno takvi tu ne primamljuju ljude koji su nezadovoljni svojim životom. Prvenstveno su tu neki ljudi koji su u braku, kojima jednostavno fali takve neke osobe u životu i smatraju da imaju šanse i kod njih, pa će onda ostavljati neke komentare, ljepotica, ovo ono. I zbog toga ovo je još jedan lažan profil. Idemo na treći profil, to je neka Ana Zarubica. I ovdje također možemo primijetiti dvije nelogične stvari. Prva nelogična stvar je opet slika i ova slika. Što znači da profil nema nekih slika te osobe i da su ovo neke slike koje su skinute sa nečega pa postavljene. Također Ana Zarubica iz Beograda i Srbije automatski nema smisla, pogotovo što je Ana, još manje što je Zarubica. Ako imalo poznajete ljude, značite da tu nema smisla. Kada odemo u fotografije, vidimo da su tu samo neke fotografije bezvezne i jednostavno samo su dvije slike. Također nema nekih lajkova, nema nekih komentara gdje pokazuje da je ta osoba sa nekim bliska. Idemo na četvrti primjer, tu je Lejla Veganović. Ovo je najklasičniji primjer lažnog profila gdje se objave samo dvije slike koje su skinute, pa vidite čak i po kvaliteti slike da su skinute sa nekih drugih profila ili sa nekih drugih mjesta. Iako su sinhronizovana naslovna i profilna, to je jedna te ista osoba, međutim sve ostalo nema drugo smisla. Na primjer, ima samo 82 prijatelja, imamo jednog zajedničkog i kada pogledamo vrlo malo ima lajkova, što bi po mojoj nekoj procjeni iskustvu ovakve neke slike djevojaka obično imaju mnogo više lajkova. Ne kažem da to treba tako, nego jednostavno je tako neko nepisano pravilo. Također imamo još jedan primjer, a to je Hamida SMS, odnosno Hamida.
Po meni je također ovo jedan lažni profil, samim time što ima 97 prijatelja, 3 zajednička, ima tu samo neke dvije slike. Također kada pogledam ove komentare, vidimo da je ovdje čak i odgovoreno na neki komentar, međutim to je sve neki stikeri, tu je gluposti neke, vidite da jedna tista osoba odgovara, što znači da nema smisla. Još jedna ovdje stvar koja je nelogična kao u prethodnom nekom profilu je da je ovo po slici, hajmo reći, neka mlađa osoba sa neki, ne znam, od 13 do 16 godina, ne bih rekao da je starija. Također po telefonu možemo vidjeti da ovo je telefon iz neke 2016. ili 17. godine. Međutim, kada scrollujemo dole i kada pogledamo, datum rođenja je 1987. Znači, da bi vi imali sliku sa svojih 13, odnosno 14, pa neke i 15 godina, a sa ovakvim telefonom, znači jednostavno to bi moralo biti 2001. ili 2002. kada su bili neki Nokia telefoni, što apsolutno nema smisla. Šta je zaključak svega, odnosno svi ovih profila? Jednostavno da ne prihvatate takve profile, jer ti profili imaju uvijek neke veće interese, odnosno imaju neke lažne interese prema vama. Šta može zloupotrijebiti to ako ih prihvatite? Prvo što vam mogu naravno skinuti slike, jer imaju pristup na Facebooku da skinu bilo koju vašu sliku i da je upotrebi u nečemu drugom ili na nekom drugom profilu. Druga stvar je da mogu vas navesti na neke lažne nagradne igre, da vas mogu navesti na neke lažne, mnoge druge prevare i nije bitno sve. Ono što sam zaboravio napomenuti da postoji neki profil koji, ne znam sad, ne bih da tražim, ali sam naletio na par čak muških profila koji su tu, pa imaju njihove objave sa puno neki ljudi označeni u objavama i većina tih profila zapravo kao neke dojave za rezultate, što zapravo nema smisla. Mogu nekom narednih klipova objasniti zapravo kako se te dojave rade i kako takvi ljudi uopšte uspijevaju u životu opstati i kako im ljudi povjeruju. Također šta još može biti loše od ovih ljudi je da vam može se desiti u nekim slučajevima da vam čak i ukradu neke profile. Ono što bi vas ja savjetovao da ne uradite je da ako već i ne znate da li neki profil lažan, ako vam djeluje da je pravi, jednostavno prihvatite tu osobu, pregledajte taj profil na brzaka, ne znam, pogledajte ste i slike, komentare, godište, sve ovo što sam do sad naveo i jednostavno onda ga obrišite iz prijatelja ili blokirate i samim tim ste zaštitili sebe, jer mala je vjerovatnoća da će baš onda kada vas doda i kada vi njega, odnosno tu osobu prihvatite, biti online odmah da vam gleda slike i da ih možda iskoristi u nešto drugo, nije ni bitno. Znači jednostavno nemojte takvi ljude prihvatiti, takvi vam ljudi ne trebaju i nemojte nasjedati i biti naivni i glupi. Sve je to dio neki internet prevara, a onda kada se prevare nije vam niko kriv, nego ste sam krivi sebi i kriva je vaša radoznalo što niste malo razmišljali i što niste povezali ove sasvim logične stvari. To je bilo to što se tiče ovoga klipa, ja se nadam da sam vam pomogao i podržite ovaj klip sa lajkom i se vidimo u nekim narednih klipova. Lijep pozdrav!